čemu je Bakar poznat? Po mnogo čemu. Ali prije svega po brojnim izvorima pitke vode koje Bakar ima u izobilju. Preko 100 registriranih izvora pitke vode nalazi se ovdje u Bakarskom zaljevu. Čak 3 kaptirana izvora pitke vode opskrbljuju vodovodni sustav rijeke i okolice. Krenite s nama u osvježavajući obilazak Bakra i pronađite prvu u nizu oživljenu bakarsku špinu. Voda je postala blago. Naime, Bakar kao nepresušni izvor pitke vode po nečemu je stvarno poseban. 2 sestrice u Novom Ruhu, prva oživljena špina i ova dvostruka na Trgu vrata. Ovdje se nalazila jedna od prvih javnih slavina u gradu Bakru, postavljena krajem 19. stoljeća. Na neko se vrijeme povukla u osamu, pa su je rijetki primjećivali, no sada ponovo okuplja prolaznike dok njen hladni dah iz dubine neumorno žubori. O tome smo jedinstveni. Možemo piti vodu iz javne slavine. Zvona pilaju na crikvi, Bakar je lipi. Zvona pilaju na crikvi, Bakar je lipi. Iz gradića našeg starog, celim svijetom svud su znani, i morima navigaju mornari i kapitani. Nima lipšeg od mog kraja, od mojega zavičaja, i dok plovim ja ga snivam, pa mi dojde dan.